Radovi se privode kraju i sve će biti spremno za još jedan teniski tjedan u Umagu. Istarski grad tako ponovo 28. godinu zaredom preuzima na tjedan dana titulu glavnog grada sporta i zabave u Hrvatskoj. Sve počinje u subotu, a i ove godine sa stilom, egzibicijskim tenisom na glavnom terenu. Pa upravo tako, da, evo, to je već nekoliko godina smo istestirali neke stvari, shvatili da publika jako voli egzibicije. Naravno, nisu svi ludi za tenisom svaki dan, ali egzibicija koja će ovo godine domaćin biti Monfis, za kojeg se zna da je zabavljač, tako ga zovu, zajedno sa kolegama koji će mu se pridružiti, a tu će biti Borna Ćorić i Ivan Dodig i zadnji koji nam se pridružio, David Goffin. Dakle, jamstvo zabave, ali isto tako kvalitetnog tenisa u trenucima, i to se pokazalo nešto jako, jako dobrim, gdje naravno nakon toga krenemo i u zabavni dio. Tako da cilj je nama prezentirati kako kvalitetan tenis, ali tako je onaj zabavni dio, jer sport, ako nije zabavan, jednostavno ne smatramo da je ni dobar. A dobar, odnosno vrhunski tenis je zagarantiran na terenima Umaga i ove godine. Impresivnu listu igrača predvodi trenutno 13. igrač svijeta, Belgijanac David Goffin. A nakon toga slijede i druga poznata teniska imena, poput Fognina, Ćorića, Monfilsa. I to je samo početak liste igrača koji će se u Umagu boriti za poznati trofej. Mislim da smo ove godine dobili jedan vrlo, vrlo, vrlo zanimljivi ruster koji ima karakteristiku što se još nije dogodilo, da nema Španjolaca u glavnom turniru, osim ako zadnji tren ne uđe kroz kvalifikacije netko, što govori o tome da će tenis biti vrlo raznolik. Ne želimo naravno govoriti loše o španjolskim tenisačima, da pače, oni su naši vjerni pratitelji već niz godina, ali tako se nekako poklopilo da ove godine imamo svega pomalo, pa i zadnji tren nam se priključio David Goffin, koji će kao sa wild cardom biti prvi nositelj turnira, najviše rangirani igrač. Tako da vjerujemo da upravo ove godine možda i oni koji do sada su iz nekih razloga preskakali ovaj teniski dio, imaju razloga pogledati kako na glavnom, tako i na ostalim terenima bilo koje teniskih mečeva, jer će biti jako puno mladih i vrlo, vrlo zanimljivih, zabavnih tenisača. Na njihovoj podlozi zemlji tako neće biti vjerojatno Španjolaca ove godine, ali svi ostali stižu i mogu uživati u nikad boljim uvjetima na stadionu Gorana Ivaniševića. To je sad treća godina u nizu od kada smo pod novim menadžmentom počeli upravljati kako i sa turistom, tako i samim turnirom. Dakle, ključna promjena generalno je da ove godine je glavni sponzor Plava Laguna, koji Istra Turist pripada grupaciji, gdje smo željeli još jedanput pokazati da čvrsto stojimo iza ovog turnira, iza cijelog ovog eventa. A dodatan pokazatelj je da je ova treća godina za redom intenzivnih ulaganja, gdje prošle godine, nakon možda 25 godina, se prvi put ušlo u ovaj dio namijenjen tenisačima. To znači da su sve slačionice promijenjene, izmijenjene. Ove godine je u potpunosti na novo klimatiziran sav prostor unutar samog stadiona, ali smo i na samom stadionu uveli neke stvari. Promijenili su komentatorske kabine za kolege novinare, gdje sad zaista imaju odličan pogled, pregled i uvjete za boravak u tim kabinama, ali su od ove godine sve stolice na stadionu nove, obnovljene, dakle jedno novo prekrasno izdanje, odnosno nekako smo našoj školjci koja od prošle godine nosi ime Gorana Ivaniševića dali dodatno na značaju i jednostavno dali ono što zaslužuje, to je da gledalište bude novo, obnovljeno, kvalitetno. No i izvan glavnog terena promjene su vidljive na svakom koraku. Mnogi posjetitelji turnira iz Umaga kući nose uspomene na zanimljive i dramatične teniske mečeve, no daleko je veći broj onih koji Umag pamte po onom što se događa izvan terena, a tih događaja ispod tribina stadiona nikad nije bilo više. Jedan dio formule ćemo zadržati. Mislimo da je jako dobro zadržati prvo raznolikost i nekako prvi dio tjedna fokusirati najmanje reći domaću publiku i zadovoljiti neke domaće ukuse i na taj način čak i prezentirati gostima, naravno, koji ostaju tu tijekom večeri, što može hrvatska i regionalna glazbena scena ponuditi, a ostatak ići na tu neku međunarodnu. Pa ove godine krećemo sa parnim valjkom, nastavljamo sa hladnim pivom i nakon toga Željko Joksimović, a onda pak ono što smo sad pokušali već nekoliko godina za redom, imati nekog poznatog DJ-a. Ovo godine je to Redfu, nakon što je recimo prve godine bio Bob Sinclair i sudjelovao u egzibiciji, ovo godine će pak Redfu sudjelovati u egzibiciji, dakle biti na terenu, igrati, a nakon toga puštati muziku, ali i tijekom samog meča, obzirom da znamo da je on izuzetno dobar tenisač. Tako da uvijek pokušavamo sve ono što nudimo, hranu,
sport i zabavu povezati i ne uvijek ono izričito ih izdvojiti, nego naći neki miks, barem jedan, dva dana u tjednu kada će se moći dobiti najbolje od jednog i drugog. Ove godine smo napravili nekoliko stvari, dakle primjerice, ove godine ćemo uz sve ovo što već je dobro znano, dakle restoran LF, restoran Gigante, Taste Istria Zona, novim wine barom će upravljati upravo Plava Laguna, odnosno Istra Turisti, gdje ćemo nuditi i drugčja vina koja su vezana uz grupu kojoj pripadamo, dakle iz Čilea, zajedno sa hrvatskim vinima, nuditi neke degustacije i usporedbe, kao što ćemo ove godine imati jedan masterclass sa Suvijem Zlatićem, najboljim austrijskim sommelierom, koji će pak povezati austrijska i istarska vina. Ali naravno da ne ostane sve na tome, ove godine smo u onom segmentu izbora Miskos Tese napravili jedan dodatni iskorak, pa imamo fashion show, dakle nemamo samo izlazak na binu i pokazivanje kreacija koje, iza kojih će stoje Matija Vujica, koja je dizajnirala i nove uniforme naših hostesa i duo Elf kojeg svi znamo, Elf, već je tu Ivona Brnelić koja je organizirala cijeli jedan show iza toga. Tako da će to biti opet jedan dodatak gdje pokušavamo učiniti iskorak i u tom segmentu. Dakle, ljepota da, ali postoji neki hrvatski dizajn, neka hrvatska kvaliteta za koju je ovo sigurno jedna od najboljih pozornica gdje to prezentirati. I baš zbog tog spoja tenisa i zabave, Umag svake godine obara rekorde posjećenosti. Ulaznice se za brojne događaje oko teniskih terena ne naplaćuju, pa je teško izračunati koliko ljudi posjeti Umag, ali po nekim procjenama u kompleksu Stellamaris nema dana bez barem 10.000 ljudi, odnosno u desetak dana kroz kompleks prođe jedan grad veličine Rijeke. Pa zahtjevno je, iako na kraju ispada to 10 dana, jednostavno kratko. To je otprilike između 400 i 500 ljudi svake godine uključeno u organizaciju, pri čemu nisam uključio suport Istra Turista, naravno samo organizaciji koji traje praktički kroz cijelu godinu. Dakle, tu nisu uključeni svi oni koji rade na investicijama, na uređenju, opremanju tokom cijele godine, jer naravno prostor Stellamarisa ne koristimo samo jedino isključivo za vrijeme ATP-a, već i tijekom cijele godine, kao primjerice ove godine tijekom prvog izdanja Sistar Festivala. Tako da zahtjevno je, naporno, ali postoji ipak na kraju to zadovoljstvo učinjenim i kad se vidi na licima ljudi da su zadovoljni kada to govore i ističu, onda se zaboravi sav trud uložen u to. Jednostavno nakon toga već krećemo u promišljanja što napraviti iduće godine i kako biti još bolji. Tako da vjerujem da je upravo to jedna od karakteristika ATP-a koji se svake godine ponavlja, ali svake godine je novi. Svake godine je nešto novo dodano. I tako je teniska loptica zbog priče koja je počela 1990. godine postala zaštitni znak grada Umaga, koji je pronašao formulu za idealan turističko-teniski spoj. Osim samog turnira, Umag je i poznat kao teniski centar. Imamo tenisku akademiju ili ti jedan izuzetno kvalitetan teniski centar gdje praktički od ranog proljeća ili kraja zime pa do gotovo ponovno do zime cijelu jesen radi vrlo, vrlo velikim intenzitetom kako sa našim trenerima, tako i sa vanjskima koji dolaze. Na to se naslanja cijeli ovaj kompleks Stellamarisa koji opet ima niz stvari za ponuditi od slačionice, trena i slično. A onda naravno da taj ATP je onaj šlag na torti koji Umag čini destinacijom za koju svaki i ovaj ozbiljni rekreativac zna i pozna. Tako da ta veza postoji kako u tjednu samog ATP-a, ali se ona provlači kroz cijelu godinu. Dakle, pomoć tenisa u promociji Umaga nije samo u tom tjednu ili 10 dana održavanja ATP-a, nego to traje kroz cijelu godinu. Tako da je ta veza sa tenisom, ali općenito bi ja rekao sa sportom, vrlo, vrlo jaka i to je ono što nas i na neki način razlikuje od niza drugih destinacija, kako u Hrvatskoj, tako i izvan Hrvatske. Umag cijelu godinu živi turistički i teniski, a vrhunac je u narednih 7 dana. Organizatori su napravili sve da i ove godine to bude nezaboravan tjedan. Jednostavno pozivamo svih da nađu vremena i želje, da uživaju u sportu, da probaju nešto iz ponude hrane i pića koje ima na pregršt i u konačnici da se dobro zabave uz jedan od glazbenih programa koje ćemo ponuditi.